Kulturno-umjetničko društvo Mladi rudar Dobrnja obilježava 45 godina postojanja i rada. Tim će povodom večeras prirediti koncert u tamošnjem društvenom domu. Adil Suljendić, predsjednik Kulturno-umjetničkog društva Mladi rudar Dobrnja. Mi imamo prvog i drugog ansambla Kuda Mladi rudar Dobrnja. Imamo i gosta Kulturno-umjetničko društvo Puračić iz Puračića i oni će sa svoje dvije koreografije zabaviti taj sav naše goste. Mi ćemo se predstaviti sa koreografijom Bunjevka i Makedonija. Mislim da će tako biti, tako su mi rekli umjetnički rukovodioci. A svako društvo će igrati po dvije koreografije. Mlada djeca, to je drugi ansambl, igrat će dvije iz Bosne koreografije. Jedno je Sarajevsko polje, drugo je Istočna Bosna. 45 godina dug je i značajan period, kaže gospodin Suljendić. Govorio bi iz istorije društva taj prvi početak i ovaj zadnji. Prvi početak je jako bilo veliki broj te djece koja htjela da igraju. Međutim, nije bilo prostora. Sve se dešavalo u jednoj staroj štonci koja još nije pala, tu je naša, i u njoj se jednostavno vršio izbor ti djece. Su djecu i obuku te djece i radila sva dva lokalna učitelja, učiteljica i učitelj stvari. I jedan je ostao tu s njima do kraja, malte ne, pružio priliku novim koreografima. Drugi je bio jako bitan čovjek, to je direktor rudnika. Tada je rudnik stajao jako dobro i rudnici podržavali rad kulturno-umjetničkog društva i sav rad se odnosio na te proslave rudničke i tu su djeca mahom nastupala. Taj period bi odvojio taj početak. Međutim, dolaskom rata tad počinju već drugi, sasvim drugi problemi, nedostatak novca, nema se gdje održavati, onda problem je čime, gdje ići i tako. Međutim, iznalazimo neko rješenje u jednom od naših prijatelja koji ovdje živi, je stanovao, njegova firma je stala iza nas, tako da smo uspjeli od rata otići na par mjesta koncerata koje vrijede pažnje, ko što je Makedonija, ko što su djeca nabrojala, Makedonija, Turska, Njemačka i tako. Koncert će biti održan u društvenom domu u Dobrnji u 18 sati i 30 minuta.